Svi ste čuli onu jednu ružnu vijest da su hajdučka vrata urušena. A onda veliki dio vas nije pročitao donji dio gdje piše da bi hajdučka vrata izgledala upravo onako kao na onoj fotografiji ako se ljudi nastave penjati na njih. Dakle, svitanje na hajdučkim vratima je bajka koja svaki put se čini da će biti neponovljiva, a ono bude uvijek još bolje, još ljepše. Dakle, ovaj biser prirode iza mojih leđa, njemu prijeti uništenje ukoliko ovdje dođete pa se penjete na ovaj prsten. Dakle, na dva dijela prsten je oštećen i bilo kakvo dodatno opterećenje stvara veliku, veliku potencijalnu opasnost da se vrata uruše. Zato vas molim, kad dođete na hajdučka vrata, stanite ovdje ispred prstena, napravite fotografiju i odavde odnesete lijepu uspomenu i lijepu fotografiju. To je sve ono što vam treba odavde, vjerujte mi. Ostavite drugima da uživaju, ostavite našoj djeci da mogu doći ovdje da se uslikaju, da mogu doći ovdje da dočekaju ovako zore. Jednostavno, mislim da mi to možemo, da nismo toliko baksuzi kao što izgledamo. Još jednom, molim vas, nemojte se penjati na hajdučka vrata. Pozdrav, pozdrav sa Čvrsnice.